Nakon grandiozne pobjede, to jest prolaska juniora u polufinale Lige prvaka, vraćamo se svakodnevnim temama u Hajduku i slično. Pa evo, tema koja je zapravo tu bila još prije nešto manje od dva dana, ali nisam htio raditi video o tome jer je jučer apsolutni fokus bio na juniorskoj Ligi prvaka i bilo bi šteta da se taj dan na neki način upropasti sa ovim čovjekom i ovom vješću. Ali jebi ga, ovo se tiče Hajduka, pa ne možemo ovo zaobići. Dakle, vijest je prije dva dana bila da je poduzetnik Dragan Kamenski, vlasnik velike građevinske tvrtke Kampgrad, sudskim putem pobijedio bivšeg nogometaša Igora Štimca te pokrenuo ovrhu nad njegovom imovinom. E sad, kad uđemo u njegovu imovinu i sve, kako će se Kamenski naplatiti? Pa piše da će on svoj dug nastojati naplatiti prodajom 2000 dionica Hajduka vrijednih 123.600 eura, što predstavlja 0,37% temeljnog kapitala ovog kluba. Inače, ove dionice Štimac je dobio prilikom preoblikovanja kluba u sportsko dioničko društvo. Dakle, evo, uskoro će uslijediti i službeni kraj Igora Štimca u Hajduku. Mislim, njega već duže vremena nema, hvala Bogu, oko neke funkcije u klubu ili slično. Međutim, on je i dalje vlasnik dijela dionica. I bilo je zanimljivo što je prije 2-3 tjedna Jakub Ušićanov Media Pressingu rekao da bi volio vidjeti Štimca na skupštini kluba. Neće mu se ta želja ostvariti jer Igor Štimac će ostati bez dionica kluba. Tko će uzeti te dionice ne znamo, naš Hajduk je rekao da prati tu situaciju i bilo bi zapravo poetski da naš Hajduk otkupi te dionice i da zapravo naš Hajduk bude taj koji će prekinuti bilo kakvu vezu dotičnog sa Hajdukom. Inače, dotični nije mogao izdržati jučer da i veliki uspjeh juniora i plasman u polufinale Lige prvaka iskoristi za svoja sitna podbadanja i svoje ono pobude nevjerojatne. Nazvao je Jakub Ušića bleferom, naravno kao čestitao je Marijanu Budimiru i juniorima na uspjehu, nazvao Jakub Ušića bleferom i kao kritizirao ga radi onoga što je rekao na Media Pressingu da bi najbolje bilo da Budimir na kraju sezone ode iz Hajduka. Ostaje činjenica da je predsjednik kluba to skroz krivo iskomunicirao na način da nije birao riječi, pa mu se ta rečenica može olako izvući iz konteksta, što Štimac upravo radi vrlo zlobno. Međutim, ostaje stvar da oni koji su gledali taj Media Pressing znaju o čemu se radi, da je Jakub Ušić rekao da bi on bio najsretniji kada bi Budimir ostao u juniorima, no da je isto tako svjestan da on vjerojatno prerastao juniorski uzrast i da bi bilo možda najbolje da se okuša u seniorskom nogometu. I onda je kasnije spomenuo mogućnost Radomlja, koji je Hajdukov partnerski klub. Dakle, ako ode u Radomlje, on je i dalje vezan uz Hajduk, jeli, ali to naravno Štimac neće spomenuti. Inače, zanimljivo je još, kada već smo tu kod juniora, stalno neko njegovo nabacivanje toga da treba potjerati sve strance i neka igraju juniori i slično i da ne treba dovoditi bezimene igrače, pa ono, ako je neko oličenje dovođenja bezimenih stranaca i bezimenih hrvatskih nogometaša za koje nikad nije čuo, nitko nikad nije čuo, ali su igrali u Hajduku, pa to je, jeli, Štimac, ja ću mogu samo nabrojati neke, Igor Kraljevski, Mirza Mešić, ja se ko sjeća tih, Pablo Munoz. Inače, zanimljiva je stvar bila kad je Baka Slišković bio trener na one zimske pripreme, kada je Niko Kranjčar došao u Hajduk, Baka Slišković je vodio 40 igrača, gdje su dolazili koje kakvi igrači iz koje kakvih agencija, na probu, zamislite. Pa evo, toliko o bezimenim igračima i slično. Ovu situaciju ćemo naravno pratiti kao i sve oko Hajduka, vidjet ćemo što će biti, to jest tko će otkupiti dionice Hajduka i tko će postati vlasnik ovih Štimčevih dionica. To je to od mene za ovaj video, vi svoje mišljenje napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.